Dobar dan svima, dobrodošli, još jedan Dišpet je pred nama u programu Mreže TV Split Jasno. Danas smo pripremili za vas jedan razgovor sa jednim gostom, jedan na jedan, i dva priloga. Jedan govori o incidentu koji se dogodio mladim gusarašima, veslačima gusara dok su bili na treningu, ali srećom bez posljedica. Drugi, puno bolje vijesti, košarkaši Splita su se pojačali sa dva mlada igrača koji su još uvijek juniori. U našem studiju je Marin Mandić, trener malonogometaša Universitas. Srdačan pozdrav, dobar dan i dobrodošli u naš studiju, Marin. Dobar dan i hvala na poziv. Je li teško pao za vas, za vaše igrače, mlade, poletne, studente, ova pauza, i kako su je provodili, jesu li se udebljali, puno jeli, jesu li uspjeli izdržati svoje brakove? Pa eto, definitivno, možda je najviše utjecalo na taj mentalni aspekt. Međutim, mi smo se vrlo brzo vratili kako trenažnom procesu, onda i nakon toga u dvorane. Počeli smo, čini mi se, sredinom travnja sa Zoom treninzima, dakle preko video-audio signala. Održali smo takve treninge u takvom obliku 2 tjedna. Nakon toga smo pristupili treninzima u dvoranama po grupama 4+1, dakle 4 igrača i trener. Takve izvedbe smo održavali možda 1,5-2 dana, dok regulative nisu postale stare i vratili se u dvoranu najnormalnije, kao i dosad što smo trenirali u većim grupama, 20 i više. Dobro, rekli ste mentalni sklop je malo patio. Što to znači točno? Kako su oni reagirali, igrači? Ipak su to mladi ljudi. Pa, aludira na situaciju da se nije znalo hoće li se nastaviti liga ili neće. Svakodnevna pitanja, hoćemo li trenirati, zašto ćemo trenirati, ima li smisla trenirati, hoće li biti lige, ako će biti, kada će početi. Previše varijabli nepoznatih, previše upitnika iznad glave, ali eto, uspješno smo to prebrodili i vratili se trenažnom procesu koji je u ovom momentu na ozbiljnom nivou. Što kažu čelnici Malonogometnog saveza, kako stvari sad izgledaju u perspektivi, igra li se, što se igra, kako? Razriješeno je pitanje igranja, dakle definitivno se igra, međutim imaju dileme vezane za početak prvenstva, da li će prvo kolo, odnosno to 16. na kojem je sve stalo, krenuti 12.6. ili eventualno 19.6. Dobro, kako će izgledati? Je sad to nastavak natjecanja ili nešto novo? Tako je, nastavak natjecanja. Dovršit će se ta regularan dio lige, odigrat će se preostala 3 kola regularnog dijela i onda će se pristupiti play-offu koji će se igrati u nešto izmjenjenijem formatu. Dakle, igrat će se Final 8 više kao kup natjecanje na jednu dobivenu utakmicu, ali mislim da će biti iznimka finala gdje će pobjednik biti odlučen nakon 2 dobivene utakmice. Favoriti? Pa definitivno, tu ostaje Makarsko Novo Vrijeme, iako je na ljestvici prvo Omiški Olmisum, ali Bože moj, ima 8 ekipa, prije nekoliko godina, odnosno prije nekoliko desetaka godina, Torcida iznenadila Splita kao 8. ekipa lige. Izbacili su prvog u prvoj seriji play-offa, tako da čuda su moguće. To je bilo u polufinalu, ako se ne sjećam, ako se dobro sjećam. To je bilo četvrtfinale i te godine je Torcida igrala finale i nažalost izgubila od Zagrebačkog Orkana. Dobro, Omiš je bio u jednoj ravnopravnoj borbi s vama u ono vrijeme kad ste se zajedno borili za prvoligaški status. Pa definitivno, mislim, to je ekipa, to je projekt, to je kolektiv koji nije mjesto u drugoj ligi, pokazali su to i ove godine. Osim što prednjače s financijama, prednjače i sa, dakle, mogu reći, strukom. Trener im je Duje Maretić, kojeg poznajem iz mlađih kategorija Splitomija. Obnašao je funkciju trenera juniora Splitomija. Kadar je satkan od nekoliko reprezentativaca, dakle, imaju tu individualnu potrebnu kvalitetu za najviše pozicije u ligi. Ove godine imamo s njima ravnopravan skor. Prvu utakmicu u Omišu smo pobjedili sa 1-0, dok smo uzvrat na Gripama izgubili 3-0. Definitivno prije nastavka prvenstva oni uz zagrebački Dinamo su bili vjerojatno u nekakvoj najboljoj formi, a sad kako će im ova pauza doći, dobro ili loše, to ćemo saznati u narednim
mjesecima. Kako Vrgorčani stoje u ovoj cijeloj priči? Pa definitivno jedna od boljih ekipa lige, individualno sigurno uz Makarsko Novo Vrijeme najbolja. Konkretno ne znam stanje u njihovom klubu, međutim to je ekipa koja je u punom trenažnom procesu zasigurno za najveće domete, minimalno polufinale play-offa, tako da kažem, vidjet ćemo, ne znam, ovo je bila jedna izvanredna situacija na koju niko nije navikao i biti će potrebno da se improvizira i kako će to na kraju završiti, to ne znam. Dobro, AFCU je ušao u svoju drugu prvoligašku sezonu, opet s ambicijama da bude stabilan prvoligaš, je li postoje nekakve nade da bi mogao napraviti iskorak odnosno na prošlu prvoligašku sezonu? Pa slušajte, samim tim što se liga skratila ove godine u odnosu na prošlu, liga broji 10 članova dok je prošle godine brojala 12, ambicije i ciljevi su ostali isti, to je ostanak u ligi i što ste malo prije napomenuli, pravljenje jednog stabilnog malo nogometnog, odnosno futsal prvoligaša. Mišljenja sam da smo na pravom putu. Slušajte, Liga 10 je surova, Hrvatska Liga je šesta po jačini u Europi, tako da to puno govori o Hrvatskoj Ligi pa i hrvatskom futsalu. Igra velik broj dobrih internacionalnih igrača, naših reprezentativaca, tako da kažem svako kolo je uzbudljivo i maksimalno teško za nas, napeto, tako da, ali kažem, uvjeren sam u naš prvoligaški status i mišljenja sam da je ovo jedan dobar projekt, dobra priča i da ćemo rasti iz godine u godinu. Dobro, kakva je situacija ove godine sa igračima? Je li bilo nekih značajnih iskoraka u smislu kvalitete pojedinačno? Pa slušajte, na početku godine su nam pristupili Ivan Gotovac i Josip Juretić iz Holmisuma, to su dugogodišnji igrači reprezentacije Splitskog sveučilišta, dakle nama znana lica. Na pola sezone nam je pristupio Robert Pavičić, do tada igrač Šibenske Crnice. Individualna kvaliteta se digla, međutim imali smo jedan negativan niz, konkretno 6 utakmica ili 7 čini mi se bez pobjeda. Jednostavno to je nekakva mentalna barijera koju treba preskočiti da bi se opet ušlo u onaj pozitivan niz. Mi smo to uspjeli nakon fenomenalne utakmice protiv Makarske na Gripama koju smo nažalost izgubili 2-1. Pobjedili smo u Zagrebu izravnog konkurenta za borbu za opstanak, zagrebačkog Alumnusa, i mislim da smo s tim utabali nekakav sebi siguran put ka ostanku u ligi. Ali kažem, još preostala su 3 kola, mi imamo 2 gostovanja u Zagrebu, potom zadnje kolo regularnog dijela nam gostuje Dubrovački Sver na Gripama i kažem, pripremamo se maksimalno, ima pozitivne netrpeljivosti na treninzima, tako da uvjeren sam kako će stvari za nas ići u najbolje redu. Dobro, što treba napraviti sad ova zadnja 3 kola? I što smo rekli, kad se nastavlja prvenstvo? Još ne znam, u lipnju? Tako je, 19. ili 12. ili 19. 6. Dakle, što treba napraviti ova posljednja 3 kola da bi se osigurao opstanak? Je to znači nešto s bodovima konkretno? Pa mislim da nam jedna pobjeda osigurava najmanje 8. mjesto. Konkretno 9. Alumnusu bižimo 1 bod, dok zadnjem Splitomiju bižimo 6 kola. Preostalih je 3 kola u igri, 9 bodova, tako da vidjet ćemo. Što se Splitu dogodilo ove sezone? Zadnji, jedan od najtrofejnijih hrvatskih klubova sa klubskim rezultatom, treći u Evropi. Definitivno najtrofejniji hrvatski futsal klub, najveći hrvatski futsal klub. Slušajte, ne znam, rješenje jednostavno ne znam. Bilo je puno pehova i nove sezone, problema s kartonima, problema s ozljedama. Kažem, taj mentalni sklop kad se uđe u nekakav negativan niz, teško je izaći iz njega. Mnogo utakmica su gubili sa jednim golom razlike, dakle, niko ih nije razbio, što se kaže, to isto uvelike govori i kaže, eto, možda najveći faktor je ta nekakva pegula, nesreća, odnosno manjak sreće koju Teo Strunje nije imao u svom mandatu u Splitu i eto. Koliko, imamo li podatak koliko AFCU košta jednu sezonu? Koliki su ti troškovi? To ne bi smjelo biti puno s obzirom da studenti nisu velikih prohtjeva. Pa, slušajte, konkretno to nije pitanje za mene, pitanje je za nekoga iz uprave, odnosno ko se bavi financijama, ali definitivno po stavci primanja mislim da smo na zadnjem mjestu u ligi, odnosno tu studenti volontiraju,
kako bi rekao, igraju iz gušta, a slušajte, bilo kakvo gostovanje je Zagreb, Dubrovnik, Osijek prije bio nekoliko tisuća kuna, tako da ti nekakvi fiksni troškovi administracije, odigravanja i organizacije samih utakmica su uvelike, uvelike narasli, tako da ovi, ima tu troška, što se kaže. Zapravo, treba imati jasnu filozofiju i dobru viziju i energiju zadržati igrače na toj jednoj apsolutno amaterskoj razini, jer njima je izazova koji zovu veće klubove koji bi mogli ponuditi nešto više. Pa definitivno. U nas je, možemo tako reći, obrnuta priča. Svi, odnosno većina je prije bila nekakvim većim, možda boljim klubovima. Većina nas je ponikla u Akademiji Split Tomija. Bolji od nas su igrali nekoliko sezona seniorskih u takvim klubovima, međutim, brzo su skužili da im to nije prioritet u životu, da će pokušati naći posao u struci. Imali su tuljak u ruci i evo, futsal trenutno doživljavaju kao najbitniju sporednu stvar na svijetu, nešto za razbi brigu, međutim, to je na treninzima smo ja i moj stručni stožer neumoljivi, zaboravimo na sve njihove probleme, gazimo ih do kraja i mišljenja sam da to ima nekakav dobar output, što se kaže. AFCU je krenuo prije 4 godine kao treća ligaš, pa druga liga, evo druga godina prvoligaškog statusa. Vi ste bili cijelo vrijeme tu kao trener? Tako je, konkretno došao sam u prve godine, dakle prije 4 godine u trećoj ligi, nakon nekoliko kola. Moj prethodnik je bio Lukša Roje. Kažem, prošlo se sito i rešeto, drvlje i kamenje. Treća liga, nakon toga druga liga, nakon toga, nakon epskih dvoboja sa Omišanima, ulazak u prvu ligu, povijesni uspjeh u prvoj ligi, odmah za prvu premijernu sezonu, polufinale, odnosno play-off četvrfinale sa Vrgorcem. Nažalost, tijesno i nesretno smo izgubili. Ove godine smo očekivali puno veće ciljeve, ali kažem, treba biti realan s obzirom da je Liga 10, da je neumoljiva. Većina klubova u svom kadru ima nekoliko reprezentativaca, nekoliko profesionalaca i mislim da je ovo prava stvar i vrijedno divljenja šta mi radimo, da iz tjedna u tjedan pokazujemo da se s tim igračima možemo nositi i mišljenja sam da svjetljavamo svakodnevno obraz cijeloj sveučilišnoj zajednici. Prekrasne riječi, mislim da će rektor biti oduševljen, da će vam jednu malu rektorovu nagradu dekanu, kako se to već zove. Svaki malonogometni klub mora imati mlađe kategorije. Kako tu stojite, imate li talenata? Definitivno, mislim da je to stvar budućnosti, iako je možda malo paradoksalno, s obzirom da smo mi sveučilišni klub i da za nas mogu isključivo samo igrati ili trenutni studenti ili bivši, odnosno alumni. Kažem, budućnost leži u mlađim kategorijama, trenutno je to pod paskom Tončija Bokana, bivšeg legendarnog futsal igrača malonogometnog kluba Torcide, kineziologa još u omladinskoj školi hibernirao, što se kaže, Ivan Tustonjić i Ante Crnjac obnašaju dužnosti trenera pionira, odnosno kadeta. Prva godina je bila pokusna, što se kaže, pilot projekt, međutim ove godine bilježimo vrhunske uspjehe, pogotovo sa kadetima koji su izborili završnicu na državnom prvenstvu, dakle Regija Jug idu 2 ekipe, uz našu ekipu išao još i Split Tomi i mislim da je to jedan ispravan put za nas kao mladi klub i da je u tome, kažem, leži budućnost, ulaganje u nekakve mlađe kategorije. Očekujući posljednja 3 kola, još ćete odraditi značajne treninge, hoćete posebno proučavati svoje protivnike? Pa definitivno, slušajte, s obzirom na, morali smo na tu izvanrednu situaciju odgovoriti. Biti izvanredni. Tako je, upravo to. Jednostavno, prvih nekoliko treninga smo morali proći fazu adaptacije da se tijelo privikne na sve te napore. Konkretno, oni su kod kuće se mogli samo malo tonizirati, međutim nekakvu snagu i brzinu, izdržljivost i plućne kapacitete mogu isključivo razvijati ili na Marjanu ili u dvoranama. Znate i sami da je to u tom periodu bilo zabranjeno koristiti, tako da evo, kažem, sad smo na jednom pravom putu, naredne tjedno ćemo se uigravati, analizirati protivnika i mišljenja sam da je tih 20 i kusur dana
odnosno koliko već bude dovoljno za pripremu utakmice, konkretno zagrebačkog Dinama. Marin Mandić, trener malonogometaša Univerzitas, odnosno AFSU, hvala na ovom razgovoru u emisiji Dišpet u programu Mreže TV Split. Puno uspjeha i ostvarenje cilja, to je zadržavanje prvoligaškog statusa. Pozdrav svim suigračima, trenerima i agilnoj upravi. Hvala. Dok se najava zapravo svodi malonogometašima 12. ili 19. lipnja, prvoligaši kreću u nastavak natjecanja 5. sljedećeg mjeseca. U 20 sati će Hajduk igrati protiv Intera u Splitu. Hajduk 1, Hajduk 2, dakle crveno-plavi protiv bijelih, 4-1 na pripremna utakmica da se osjeti malo nogometna igra koja toliko nedostaje ne samo igračima nego i publici. Mi ćemo vidjeti prvo jedan prilog koji nam ne govori o nogometu nego o košarci. Naime, košarkaši Splita opet su učinili jedan dolazak Hrvata, dva mlada igrača, Perkušić i Perasović, stavili su potpis na žuti dres u trajanju od 4 godine. Godinu i pol dana nakon što su osvojili zlato s hrvatskom kadetskom reprezentacijom, dva talentirana košarkaša dugoročno su se vezali uz KK Split. Perasović još prošle godine zaigrao u prvoj ekipi, a Perkušić je nakon pauze uzrokovane koronavirusom pridružen seniorima. Obojica imaju još godinu dana juniorskog staža. To je odličan osjećaj, ja sam već nešto proigrao za seniore, ali sad kad sam potpisao seniorski ugovor, službeno sam igrač KK Splita senior i to je velika čast igrati za ovakav klub. Ovaj mladi talentirani košarkaš inače sin legende splitske košarke Velimira Perasovića. Pokušavam ići njegovim koracima i također ostvariti uspješnu karijeru. Za postići ovakvu igračku razinu bilo je potrebno uložiti jako puno truda, kazao je Perkušić. Svaki dan samo treninzi, preko lita stalno raditi i to je to, ništa drugo. Možeš li izdvojiti nekog trenera posebno? Pa, treneru Milu Karakaša, s obzirom da sam trenutno sa njim najduže i da je definitivno do sada sa najviše vremena potrošio sa njim i radio. Iako se radi o juniorima KK Splita, ovo je još jedan pokazatelj smjera u kojem klub ide. Prošle sezone su potpisali dva reprezentativca, Viktor Šarić i Roko Gizačić, igrači 2001. sada igrači 2002. To je put koji stalno govorimo, oslanac na mlade, naravno, rad, minutaža, sve će to doći onako dogovor sa trenerom Skeljinom, ali sama činjenica da potpisujemo ugovore svake godine sa naša 2-3 najbolja mlada igrača, već sad možemo reći da imamo oslanac u momčadi praktički od 99. godišta do 2002. po 2-3 igrača, znači 7-8 igrača, poniklih u Splitu. Poznavajući stanje u hrvatskoj košarci, vjerojatno nijedan klub nema preko 50% igrača koji su ponikli iz svoje kadra, kao što je to slučaj s košarkaškim klubom Split, naglašava Maršić. To je na vrijednost koju ćemo stalno gurati. Nadamo se da ćemo za godinu dana pričati o još dva potpisa ugovora igrača rođenih 2003. I to je neki osnovni temelj našeg uopće cilja i postoja. Dakle, zapravo KK Split se vraća svojem pomlatku, to podsjeća na neka stara vremena. Pa je, taj pomladak je talentiran. Mi danas imamo 400 djece u pogonu, što iz te brojke mora izaći sigurno kvaliteta. Dva igrača po sezoni, to bi bio vrhunski rad naših trenera, naše omladinske škole, predvođen voditeljem Anton Grgurevićem. Evo, Perasović i Perkušić su zadnji, čekamo sljedeće. A još brojniju žutu mladost čekaju i mnogi ljubitelji košarke u gradu pod Marjanom, koji itekako dobro pamte zlatne dane splitske košarke koju je upravo iznjedrila mladost. Nažalost, kraj proteklog tjedna bilježimo i po jednom incidentu na moru ispred veslačkog kluba Gusar. Neoprezni gliseraš prepolovio je čamac u kojem su bili i mladi veslači Hrvatskog veslačkog kluba iz Splita. I dva dana nakon nesreće u veslačkom klubu Gusar još uvijek šok i nevjerica, no sretni su što je sve završilo samo s materijalnom štetom. Dvojica Gusarovih kadeta u nesreći u kojoj je na njih naletio gliser prošla su s lakšim ozljedama. I nemamo informacije kako je stanje danas,
jutros, međutim od jučer i prekjučer što se tiče fizičke situacije stanje je dobro, pogotovo ovog dječaka koji je bio najbliži gliseru kojega je udario. Liječnici su na hitnoj pomoći utvrdili na tu, kako bi sad rekao, natučena su ta leđa dosta toga, ali neki ozbiljniji posljedica za sada nema nikakvih što se tiče fizičke. Tragedija je izbjegnuta doslovno za svega nekoliko centimetara. Gliser je naime čamac u kojem je veslao gusarov podmladak prepolovio na dijelu neposredno uz mjesto na kojem je sjedio jedan od dvojice 14-godišnjaka. Priča vidno potresen trener Denis Boban. Kaže kako ovakve tragedije mogu ostaviti psihičke posljedice. Ja sam inače prije 20 godina bio u sličnoj situaciji. Na nas je naletio jedan brod. Pa već sam onda bio senior i uskusni veslač i sve to skupa, tako da nije mi bilo baš sve jedno, mjesecima nakon toga sam se na svaki neki šum ili nešto, kad bi veslo brodu sam se trza i okrta da vidim šta se događa, jel? Tako da još ne znamo kako će se moći vratiti treningu i kakve će imati strahove, ako ih bude, jel, naravno. Bio bi veliki gubitak za klub kada bi strah prekinuo višegodišnju ljubav dvojice kadeta prema veslanju. Iako je riječ o mladim gusarima, iza njih je višegodišnje iskustvo i zapaženi veslački uspjesi. Njih dva su inače onako naši možda i ponajbolji kadeti, nisu to djeca koja su prvi put izašla na more pa ne iskustvo vamo tamo, nego oni su baš nakon najiskusniji kadetići, taj najmlađi uzrast kojega mi imamo, nastupali su na prvenstvima Hrvatske i na dosta tih regata u ove zadnje dvije godine od kada treniraju u klubu, tako da oni su s te strane iskusni na moru, ajmo to tako reći. Ja. Iako s dozom straha i dodatnog opreza treninzi u gusara nastavljaju se predviđenim rasporedom, onim kojeg sada diktira epidemiološka slika uslijed koronavirusa. Nažalost, kao bih vam to rekao, život ide dalje i mi generalno, kao sam sad rekao, da na svakodnevnoj bazi imamo situacije na moru s obzirom na ogromno povećanje broja plovila po moru. Svakodnevno imamo situacije u kojima smo prisiljeni stat, razmotri situaciju, pogledati di smo, šta smo u ovom akvatoriju kojega mi koristimo. Tako da generalno mi imamo upute veslačima prilikom izlaska na vodu, sigurnosne upute i kako i šta treba obavljati. Prema tome, oni se sukladno tome manje više jako dobro ponašaju, tako da treninzi idu dalje, a da nije jedna prisutna ekstra doza opreza je. Međutim, mi kao klub i u našoj organizaciji rada i protokolima kod izlaska na vodu i toga svega skupa, mi smo to digli na najveću moguću razinu na koju možemo. Nesreće u veslanju ipak nisu učestale, iako se broj plovila iz dana u dan na moru povećava. Nesreće kao nesreće nisu se događale, evo ta prije dvije godine i ova sad, a svakodnevno i zahvaljujući oprezu naših veslača i trenera ne dolazi do toga. Ogromno povećanje broja plovila je prisutno. Kad se ja sjetim, kad sam ja počeo trenirati prije 20-30 godina, nije bilo ni blizu toliko plovila. Sad je to već jedna velika, veliki broj ljudi koji se kreće po moru. Upitno je koliko su njihova znanja i sve to skupa, tako da onako malo je zeznuto, moram priznati. Evo. No, kada bi se svi pridržavali propisanih zakona na moru, do ovakvih tragedija uopće ne bi ni dolazilo, kazuje trener Boban. Ljudi, ne glisirajte na nepropisnoj udaljenosti, zna se koliko i kojom brzinom se mora voziti i molim vas, uključite sva osjetila i pazite na našu djecu, ne znam drugo što bi vam rekao. A kako je došlo do nesreće na Poljudu pred ulazom u Splitsku lučicu, rasvjetlit će istraga pomorske policije i lučke kapetanije koja je u tijeku. Dragi gledatelji, bilo je to sve za danas. Bilo nam je drago da ste nas pratili. Javit ćemo se opet nakon 7 dana, zašto ne, u emisiji Dišpet u programu Mreže TV Split. Srdačan pozdrav!